Ako želimo da nam djeca i mladi od zaborava sačuvaju tradiciju i baštinu naših starih, onda je ova najvažnija folklorna smotra u godini. Poruka je iz Gornjih Andrijevaca, s pete dječje večeri folklora u organizaciji domaćega Kuda Slavonija. Želimo da ta naša tradicija nastavi se, a najveći uspjeh u tome je što to prenosimo na našu djecu. I kroz te sve svoje igrice, plesove, oni uče o našoj tradiciji, o svome selu iz kojeg su došli, naravno i u svojoj Slavoniji. Ove subotnje večeri s prikazom tradicijskih plesova i drevnih dječjih igrica uz domaćine u Gornjim Andrijevcima predstavili su se mali folkloraši iz Jakšića, Orijovca, Orubice i Slavonskog Broda. Ja dolazim iz Sibinja, zovem se Greta, prezime mi je Peh. Koliko dugo plešeš u folkloru? 2 godine. I kako se osjećaš? Imam tremu. Imaš tremu? Jel ti lijepo inače plesati? Da. Voliš to? Da. Noa Marinac, šta još treba? I odakle dolaziš? Iz Starog Slatnika, plešao za Gornje Andrijevce i sviram jedno 5 godina. Što sviraš? Bisernicu. Ja sam Luna Čaldarević iz Orijevca. Koliko dugo plešeš u Kudu? 2 godine. I kako se osjećaš? Baš je zabavno. Što bi poručila drugoj djeci? Pa da isto plešu. A odaziv djece je, kažu njihovi voditelji, dobar i ne moramo brinuti za opstanak naše tradicije. Što se tiče dječjih skupina, prezadovoljni smo, djece ima i čak evo od kako smo počeli sa radom u 9. mjesecu, počelo je dolaziti novih članova, što nam je drago, jer onda nam je to jedan pokazatelj da budućnost folklornog ansambla Broda je zagarantirana. Ekipa iz Gornjih Andrijevaca je mlada ekipa i to mi je drago, to znači da su oni, da njima budućnost zagarantirana i da ćemo moći vidjeti iduće godine ponovno njihovu smotru, ne samo dječju, nego i kukurizijadu koju organiziraju vrlo uspješno, tako da im i ovim putem čestitam i veselim se i u daljnjoj suradnji. Sve onako kako je u kući, kako se to dijete odgaja, tako i ta djeca onda i dolaze. Oni koji u kući to imaju, oni to doživljavaju sa veseljem i sa radošću, a onda oni povedu i onda one koji ne znaju, pa se i ti zaljube u našu tradiciju još više i još više u tome uživaju. Ima nas oko 20-ak, sad smo malo nešto smanjeno u ovom sastavu, ali uspjeli smo se skupiti nakon ove velike stanke. Sudjelujete u dječjim folklornim smotrama, inače po cijeloj Slavoniji? Da, po cijeloj Slavoniji i šire čak. Prvi put ste u Gornjim Andrijevcima? Prvi put sa dječjim folklorom, da. Dolazimo iz Orubice, s novogradiškog područja. Naš kut trenutno djeluje u 2 skupine, starija skupina i mlađa skupina, ova djeca koja danas nastupaju. Brojimo 30-ak članova i svakog ljeta, svake godine održavamo smotru folklora pod nazivom Kolo na 2 štuka. Danas nas je 16 u postavku, ali inače nas ima jedno 20-ak aktivnih članova. S tim da danas evo ćemo kratko prikazati naše igre i zabavu kako su se djeca znači prije igrala u Orijovcu i u okolici. Podršku nastojanjima starijih da djeci i mladima prenesu sve vremenske pozitivne vrijednosti folklora, pjesme, plesova, običaja, igara naših predaka, bezrezervno daje i lokalna zajednica. To je tradicija koju vrijedi svakako podržavati, ali koju vrijedi nastaviti, koju vrijedi njegovati i u budućim godinama. Mene osobno raduje rad sa najmlađima, sa djecom, jer su oni zalog naše budućnosti. Svi mi vidimo kukuruzijadu koja je veličanstveno organizirana, ali ja kažem, neka kukuruzijada za 20 godina možda ne bi bila moguće da se održi ako se ne održavaju ovakve smotre folklora dječje, gdje se djecu zapravo uči očuvanju tradicijskih vrijednosti. S djecom je, poručuju organizatori, najljepše i najveselije raditi. Samo naravno uvijek se moraš spustiti na tu dječju razinu, moraš biti i ostati u duši dijete, tada je osoba najsretnija. I ja osobno kad sam s njima na probi, ja ih dođem samo vidjeti, samo gledat i diviti im se, riješim se sveg stresa, oni su lijek za dušu.
čipkarice s Paga, iz Lepoglave, Bosne i Hercegovine, čak i Bugarske. Ovog su vikenda došle u Sikirevce. Motiv dolaska svima zajednički, sikirevački motiv. To je jedna čipka koja je porijeklom iz Španjolske i na koji način došla, to je sad teško reći, ima više teorija na koji način ona došla, ali evo tu je našla tako plodno tlo kao u nijednom mjestu, čak ni u Slavoniji, ni u okolici, baš u Sikirevcima, i možemo sa sigurnošću reći da su oni stvorili i nekakve posebne motive, sikirevačke motive, i da bi možda trebalo zvati baš ono sikirevačka čipka. Izrada sunčane čipke u Sikirevcima ima dugu povijest, a o tome kako je u Sikirevce ova vrsta čipke uopće došla, postoje teorije. Jedna kaže da ju je mlada Sikirevčanka donijela iz inozemstva. Ta je mlada djevojka, bila je jedinka, putovala je svijetom i u Beču je kupila taj modni časopis. I kako su naše žene, sve ih interesira. Znači, probale su, napravile su tako drvenu ramicu ili kalupić. I počele su, otpočele. Prvo kad su radile motiv, radile su motiv bez rupice. Onda eto ta pokojna Srinja Marica, onda je ona malo, da bude nešto drugačije, i rupicu počela raditi. Godinama nakon, rezultat su ovi motivi danas naširoko poznati. Umijeće ručne izrade ove čipke zaštićeno je nematerijalno kulturno dobro koje od zaborava čuvaju upravo članice udruge Sikirevački motivi. Koliko je to teško? Evo, koliko treba za jedan motiv možda vremena? Primjer, evo sad ovaj moj motiv ovdje. Treba mi 2,5 sata. Dok ga osnujem, dok ga sašijem. Znači, naš motiv sunčana čipka, on se šiva. To je znači šivana čipka, nije čipka na batiće, nego iglom i koncem se šiva. I treba mi, eto, zavisi od mustra. Ako je mustra rijetka, za sat i po, ali ovako malo gušće, do 2-2,5 sata. Sikirevačku, ali i čipku iz ostalih krajeva Hrvatske i drugih zemalja, posjetitelji su ovoga vikenda mogli razgledati na 5. izložbi čipke u Sikirevcima, koja je otvorena u petak. Organizirala ju je tradicionalno udruga Sikirevački motivi. Ovogodišnja izložba još je posebnija jer prošle su je godine zbog epidemije morali održati virtualno. U ovom 13-godišnjem radu udruge smo od nekih početnih koraka, kada smo i mi sami morali učiti raditi čipku i mi sami morali polako vraćati ideju o očuvanju čipke među naše članove, vrlo brzo od jedne male udruge koja je brojala svega nekoliko članova došli do toga da sada nakon 13 godina rada imamo 30-ak pa i više od 30 članova, 30-ak aktivnih članova i preko 40 podupirućih članova. I evo, naš rad pokazujemo i kroz ovu izložbu čipke u Sikirevcima i kroz sudjelovanje na svim izložbama čipke u Hrvatskoj. Tamo su rado viđeni gosti, kao i na izložbama u inozemstvu. Potvrđuju to i gosti iz Bugarske, Bosne i Hercegovine, čak i Francuske. Različite motive i tehnike izložba je okupila na jednom mjestu. Ova naša čipka se radi na jednu vrstu, drugu tehnika se zove necanje. Po jedan ima raščić koji se namota konac i preko prstiju se radi od jedne kocke. A to vam mogu rijeti tako da bude jasnije. To se radi kao mreža za ribu, samo sa tanjim koncem i manjim tanjim klipićem kojim se radi. Izložbu, koja sada već ima međunarodni karakter, kao i udrugu Sikirevački motivi, u radu podupiru i općina i Brodsko-posavska županija. Sama izložba je prioritet u financiranju u okviru programa javnih potreba za kulturu Brodsko-posavske županije. Evo, kao što smo večeras čuli, ona je praćena također i dakle u okviru javnih potreba u kulturi Republike Hrvatske, Ministarstva dakle kulture i medija. I doista je lijepo vidjeti ove ljude ovdje koji njeguju kulturnu baštinu i tradiciju. Svaki tjedan imaju radionice svoje, ovdje stvarno su aktivni i to je za svaku pohvalu. Znači, odmah čim se radi, podršku općine imaju i to je to. Kajem sa svojim radom i putaju, kajem, evo sad su bili u Francuskoj, znači Lepoglavi, Poljskoj. Stvarno su aktivni dosta, mislim to, ko vidi koliko je to teško sve odraditi, znači ti izgubiš vrijeme gdje god ideš na neku izložbu, znači da promoviraš sikirevački motiv i sikirevačku čipku, kao što sam i rekao, u jednoj Brodsko-posavskoj županiji i Republiku Hrvatsku.
Osim toga, ova izložba uvrštena je i u program Ministarstva kulture i medija Dani europske baštine 2021. godine.